Dobar dan, ovaj 58. game tutorial. Ovaj put nastavljam priču o transparencijama. Ja sam već učio jednu fotografiju. Link odakle sam preuzeo fotografiju vidite na ekranu. Prvo ću napraviti kopiju ovog layera. Sada ću ovaj gornji layer da izvršim desaturate da bi bio ovako crno-belo. Ok, i sada kliknut ću na level solid i podesit ću boje da bude maksimalno moguća razlika između boje. Inače, ova tehnika koju sad radim nije uvijek primjenjiva i primjenjiva je samo u situacijama kao što je ova slika kada je velika razlika između objekta koji želite da izvojite od pozadine. I tehnika je pogodna kada objekat ima dosta detalja kao recimo ovo ovdje perje ovdje po ivicama ili recimo kod nekih životinja koji imaju krzno. Dobro, sada ću ovdje još malo da popravim ove ovdje bele površine. Doću ti četkicu i sa crnom bojom ću samo da ručno prefarbam ovo. Kao što vidite, ovdje se detalji lepo vide i to će da se u finalnoj slici lepo vidi. E sad, ću ovdje na ovom donjem layeru da napravim layer mask, kliknut ću desnim tasterom i dodat ću layer mask. Zatim ću ovaj gornji layer da kopiram, tako što ću kliknuti na select all i edit copy. Gornji layer mi više nije potreban, isključit ćemo vidljivost, kliknut ću ovdje na layer mask, kliknut ću na edit i kliknut ću na paste. I ovdje floating selekciju ću da uz pomoć ove ikone ovdje zalepim na layer mask. S tim što, kao što vidite, sada se izgubila ova ptica. Sada ću da uradim jednu drugu stvar. Dakle, sa aktivnim layer maskom kliknut ću na colors i invert. I evo, ptica se pojavila, pozadina se izgubila. Evo, kao što vidite, dobio sam izdvojenu pticu od pozadine. S tim što vidite ovdje po ivicama se vide plave nijanse. To se da popraviti. Kliknut ću na ovaj alat Select by Color, kliknut ću ovdje i malo ću da povećam ovu selekciju. Recimo za 1 piksel ću da povećam. I prevući ću crnu boju ovdje. Sad su ovdje malo izgubili detalji, ali dobro, to ću da popravim. U svakom slučaju vam ovdje delu, ovdje se još malo vidi plava boja, kliknut ću opet na select i još ću malo da povećam grow za 1 piksel i prevučit ću crnu boju ovdje. E, sad se ne vidi ona plava boja, s tim što to vam je i mana ove tehnike, uvijek ćete po ivicama imati ostatke pozadine u većoj ili manjoj meri. U ovom primjeru to nije bilo teško ukloniti, međutim možda sa drugim slikama, recimo gdje imate neku životinju sa krznom, to će biti malo teže izvodljivo, ali nije nemoguće. Zahtjeva samo malo više truda. E sad samo još da popravim ovaj deo oko nogu ovdje. To ću sa belom bojem, obrnut ću dakle ovdje boje i sa paintbrush alatom ću ovdje malo da popravim ovaj deo. I ovo ću ručno da odradim. Dakle, ipak morate malo i ručno da radite, ne može baš sve automatski, ali to je to. Mislim što ću to da radim sa ovim sa pencil alatom, da bi mi bila oštrevica ovdje. Također možete smanjivati i povećavati brush.
Nije bitno, ako malo pogrešite za jedan piksel, to se neće primetiti. Dakle, dok ovo radim, još jednom da vam ponovim, ova tehnika nije uvek primenljiva, tako da nemojte očekivati čudo od ove tehnike. Radi samo u ovakvim i sličnim primjerima kada imate veliku razliku u boji između objekta koji želite da izvodite i pozadine. S tim što ću vam pokazati još jednu stvar, ako želite da ublažite ovu ivicu, ovdje vidite da je oštra, to ću vam pokazati kako da uradite. To je dovoljno samo da malo blurujem layer mask. Pokazat ću vam i to samo da završim ove sitne popravke ovdje. Dakle, ja sada sve vrijeme radim na layer masku, kao što vidite. Rad u layer masku sam detaljnije objašnjavao u prethodnim epizodama, tako da neću puno da vam teoretišem sad o tome. Ok, ovo je sasvim ok za ovaj tutorial, da ne gubimo previše vremena. I evo, dobio sam orla, sada, odnosno, ili ovog sokola već šta li je, to na 100% zooma izgleda odlično. Ovo je ovdje prelaz možete ublažiti na sljedeći način, dakle i dalje sa aktivnim layer maskom, kliknut ću na Filters, Blur, Gaussian Blur i primjenit ću neki mali blur, recimo 1 piksel i kliknut ću na OK i vidite da se ovaj prelaz ovdje prilično ublažio. I sada možete ovo sačuvati kao XF file ili PNG file, ja ću ga sačuvati kao XF, da eventualno nastavim nešto da radim kasnije sa time, ako mi bude zatrebalo. Kliknut ću na Save. I eventualno sad možete da dodate neku pozadinu drugu ovdje, recimo stavit ću novi layer, bit će transparentan, spustit ću taj layer dole i na primjer dodat ću neko nebo, recimo sa ovim, sa gradijentom, da vidimo samo što ćemo staviti. Možete da uvezati neku sliku neba, neku drugu, ali ja ću na brzinu ovo da uradim za potrebe tutoriala, recimo sa... Ja ću to sa ovim gradijentom ovdje i kliknut ću na blend alat. Da se uvjerim samo da sam ovom ovdje layeru i recimo ovako nešto ću da uradim. To je to. I eventualno ću još dodati još jedan layer, nazvat ću ga oblaci. Ovo je nek se zove nebo. I sad u ovom layeru ću da se igram sa nekim mojim brašovima. Naprimjer stavit ću s njim što će biti oblaci beli i kliknut ću na Paint Brush i dodat ću tu neke oblake, recimo da vidimo samo šta ćemo, kako će to da izgleda. Malo ću da poveća brush, neće daž biti puno oblaka, dovoljan je ovako jedan oblak i možda ovdje nešto ovako i evo. Mislim da je ovo sasvim ok. Sačuvat ću sliku, save. To je tutorial za danas. Svojim tutorialom bih i završio priču o transparencijama. Također vi možete u vašim radovima kombinovati tehnike koje sam vam pokazao u ove tri epizode. I to je bilo sve za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.